Gospodine generale, izvolite. Uvodno će nam se obratiti današnji domaćin, zapovjednik Hrvatskog vojnog učilišta. Za cijelu Hrvatsku vojsku, za našu domovinu. Danas slavimo vaš uspjeh koji je rezultat vašega truda i posvećenosti zadaćama. Prošli ste kroz sve izazove kadetske obuke i školovanja, te ste zasluženo došli do trenutka kada ćete dobiti časničke činove i preuzeti svoje prve časničke dužnosti. Minutom hrvatske tišine ponovno smo se sjetili naših dragih, naših mrtvih i svih naših poginulih branitelja. Vjerujem da većina nas to učini s posebnom emocijom, dubokim istinskim pijetetom. Tu emociju mogu imati čestiti i istinski domoljubi, vrijedni, iskreni, otvoreni i časni ljudi, istinski Hrvati koji žive za nju, za našu Hrvatsku. Isti ili slični onima kojih više nema, kojima se klanjamo u toj minuti ponosa, minuti tišine, oni koji su stali u obranu, oni koji su dali sve što su imali, obranili i oslobodili lijepu našu, oni koji su se usudili, onih kojih više nema, ali žive u nama. Teškim trenucima, ali s vremenima ponosa i zadovoljstva, svojim radom, stegovnim ponašanjem, oni na koje će se osloniti naši vojnici u najtežim trenucima ne prestaje. S ponosom vas danas primamo u redove časnika naše vojske. Vega, i nikada nemojte zaboraviti vrijednosti koje ste ovdje stekli. Nova era u vašim vojnim karijerama, što između ostalog podrazumijeva nastavak učenja i usvajanja novih praktičnih znanja i vještina. Činovi koji će vam biti dodijeljeni su na neki način priznanje vama i povjerenje koje vam je pruženo, a na vama je da opravdate to povjerenje. Kroz obnašanje dužnosti koje ste dobili i kroz suočavanje sa svakodnevnim izazovima pokažite snagu karaktera, psihičku čvrstoću i odlučnost, jer to su značajke koje karakteriziraju svakog uspješnog časnika. Uvijek imajte na umu da ste vi ti koji ste dobili priliku da oblikujete budućnost naših oružanih snaga. Poštovane kadetkinje i kadeti, čestitam vam na činovima koji će vam biti uručeni i želim vam svako dobro. Matija Đukić, Mislav Gašper, Ivančić.